Dragi slušatelji, znate li kako žive djeca koja ne vide? Ako ostanete s nama, saznaćete više o problematici slijepih i slabovidnih osoba. Emisiju Samo se srcem dobro vidi za vas su pripremili učenici osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Slavonskoga Broda. Ja sam Ivan Perković, idem u 5. razred osnovne škole Antun Mihanović, imam 11 godina. Ja ne vidim, idem u glazbenu školu, sviram klavir, idem na karate i vice prvak sam Hrvatske u kategoriji slijepi i slabovidni para karate. Ja sam Lorena Ogrešević, idem u osnovnu školu Bogoslav Šulek, imam 13 godina i ja sam slijepa, ali meni to ne smeta. Mogu sve što i vi možete. Kažu da osjetilom vida primamo 85% informacija i da ga nijedno drugo osjetilo ne može u potpunosti zamijeniti. Međutim, druga se osjetila zbog pojačane uporabe mogu izoštriti i olakšati doživljaj okoline. Oštećenjem vida smatraju se slabovidnost i sljepoća. Saznali smo da slijepe osobe imaju osjet svjetla ili ostatak vida do 2% ili do 5%. Vrlo smo obzirno u udruzi slijepih Brodsko-posavske županije dogovarali sastanak s Ivanom i Lorenom jer smo mislili da će oni nerado govoriti o svojoj sljepoći, odrastanju, prijateljima, no iznenadili su nas. Oni i njihove majke, Senka i Ivana, bile su oduševljene činjenicom da se netko, a pogotovo djeca, zanimaju za slijepe i slabovidne osobe. Znači Ivan je treći trojak. On ima još seku i brata, rođen je zadnji i najviše vremena proveo u inkubatoru. Šok je još i uvijek. Ne može se reći da nešto vrijeme izliječi, ali se čovjek nauči živjeti s tim. Pa Lorena je rođena sa 5,5 mjeseci trudnoće, sa 680 grama. Bila je jako dugo u bolnici, 6 mjeseci. Evo, nakon 6 mjeseci izašla kući i dobili smo bespomoćno malo biće koje ima XY dijagnoza i evo, na kraju smo izašli s jednom, Lorena ne vidi. Super, sretni, zadovoljni jer je samo to. Videće osobe nemaju točnu predodžbu o vidnim sposobnostima slijepih i slabovidnih, te se stoga često dogodi da nemaju realno očekivanja od pojedinaca, što smo zapravo i saznali od naših sugovornika. Ne daju im priliku pokazati što mogu, koliko mogu. Ne daju im priliku da glasno viknu to smo mi i mi dajte nam da pokušamo. Jednostavno mislim da su zakinuti od školstva pa nadalje. Najviše smeta to kad se ljudi prema slijepoj osobi ponašaju kao da je nema. Slijepa osoba ne vidi, ali jako dobro čuje i jako dobro može pričati. Slijepa osoba može odgovarati za sebe i obraćati se slijepim osobama kao osobama, jer smo svi mi ispod kože jednaki. Isto nam krv teče, jednako se smijemo, jednako plačemo, jednako se ljutimo, jednako su djeca u pubertetu, sve to isto. Pa ako pričate jedni s drugima, pričate onda i sa osobom koja ne vidi, jer je tu. Iako ne vide, Lorena i Ivan nemaju problema sa zamišljanjem izgleda raznolikih stvari. Usudili smo ih se pitati kako zamišljaju i doživljavaju sebe, jer znamo da slika o sebi značajno utječe na naš osobni i društveni život. Ja sam vesel 11-godišnji dječak. Ja se jednako smijem, plačem, svađam kao i svi ostali. Ja zamišljam sebe kao jednu nasmijenu 13-godišnju djevojčicu i da sam jako emotivna i prihvatit ću svakoga ko se želi na primjer upoznati sa mnom, ja ga naravno neću odbiti. I danas sutra u budućnosti zamišljam da ću biti profesorica klavira. Oboje naših sugovornika obožavaju glazbu. Ivanov omiljeni glazbenik je Andrea Bocelli. Bio je na njegovu koncertu i volio bi ići ponovno. Ja volim svirati i kad sviram osjećam se onako lijepo i ispunjeno. Ja inače u slobodno vrijeme najčešće slušam glazbu. Mislim, nemam taj neki hobi osim toga što idem u glazbenu školu. Mislim, i tamo se radi naravno i tamo se uči. Ima i tamo testova, ispita i svega. Volim sve. Mogu ja sve slušati. Što god mi neko pusti, ja mogu zaplesati uz to, malo i zapjevati. A Sevdah obožavam. I Sevdah, nema šanse. Sevdah ne mogu odbiti. Zvijezda cijela mjeseca
Ivan i Lorena nemaju problema s današnjom tehnologijom i društvenim mrežama. Koriste se Viberom, Whatsappom i YouTubeom, kao i svi mi. No saznali smo da su svi elektronični uređaji vrlo skupi i ponekad nedostupni. Dosta vremena provode s obitelji u zajedničkim aktivnostima. Ivan kaže: Mama, tata, sestra ili brat mi čitaju titlo, znači kad oni gledaju filmove, čitaju meni što piše i objašnjavaju mi što se događa. I volim ići u kino. Zanimalo nas je kako se Ivan i Lorena snalaze u školi. Oboje idu u redovitu školu, te imaju asistente s kojima su jako zadovoljni. Potražili smo socijalnu pedagoginju Ljiljanu Plavotić i postavili joj nekoliko pitanja. Koliko su učitelji osposobljeni za rad sa slabovidnom i slijepom djecom? Početka školovanja još učiteljica, dakle ja kao defektolog koji nije završio taj smjer, smo išli na edukaciju u Centar za odgoj i obrazovanje Vinko Bek u Zagrebu. Na završetku 4. razreda, dakle prelaskom na predmetnu nastavu, svi predmetni učitelji su prošli edukaciju. Po kojem se programu takvi učenici školuju? Dakle, ima redovan program uz individualizirani pristup. Taj pristup individualizirani se baš sastoji u tome da su mu testovi prilagođeni tako da su na Brailleovom pismu, odnosno da on piše na tu svoju elektroničku bilježnicu. Učitelji su isto osposobljeni da mogu pročitati to i ocijeniti taj njegov rad. I Lorena i Ivan su dosta društveni i komunikativni. Lorena nam je otkrila: Ja sam isto sretna u školi i mislim da bi to uspjela bez svojih prijatelja koji naravno isto meni pružaju veliku sreću i veliku radost. Ja im se od srca svoga zahvaljujem na tome. Slijepe i slabovidne osobe u kretanju gradom nailaze na brojne prepreke. Ivanova mama ispričala nam je što im je najteže. Mislim da im je najveći problem na stazi biciklisti. Nama se dogodilo, na primjer, da je na Ivana vikala gospođa na biciklu da štala mata sa štapom da se makne. I problem je, barem što ja mogu reći s naše strane, zvučni semafori, odnosno više što ih nema u gradu. Razgovarali smo i s još jednom djevojkom, Brođankom, Jelenom Opačak, koja nam je ispričala svoju životnu priču. Ona je magistar psihologije, trenutno na stručnom osposobljavanju. Bila sam vidjeća osobe do 12. godine života. Tada mi je otkriven tumor na mozgu koji je uništio očne živce i izgubila sam veći dio svoga vida. Znači ostala sam praktički slijepa, visoko slabovidna. To je u tom trenutku bio šok za mene i za moju obitelj, kako za mene tako i za njih, jer od svijeta kojeg sam mogla normalno vidjeti, na jednom je ta slika postala jako mutna i jako uska. Je li Jelena uspjela ostvariti svoje snove? Pa unatoč svemu stvarala sam svoje želje i snove, mogu to reći. Još uvijek nisu svi ostvareni, ali idem ka tome. Što se tiče obrazovanja, nekakvog postignuća i stepenica koje sam ostavila za sebe, mogu reći da jesam. Zanimalo nas je uživaju li slijepe i slabovidne osobe sva prava sustava, kao i sve ostale osobe s invaliditetom. Realna činjenica je da su slijepe i slabovidne osobe najnezapošljivija kategorija trenutno u Republici Hrvatskoj i da najrijeđe dobivaju posao. Sada smo još više sigurni da smo odabrali dobru temu, da ćemo ovom emisijom senzibilizirati svoje vršnjake i sugrađane na probleme slijepih i slabovidnih. Slijepe osobe prepoznaju ljubaznost, dobrotu, iskrenost, što je zapravo i najvažnije u životu. Zato završavamo emisiju Miši maloga princa koji kaže: samo se srcem dobro vidi, ono bitno očima je nevidljivo. Slušali ste radijsku emisiju Samo se srcem dobro vidi učenika osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Slavonskoga Broda. Novinarka Ema Šišmanović, snimateljica Lucija Španić, tekst čitali Ema Šišmanović i Anton Zekušić, mentorica profesorica Marija Matić.